Dobrodošli u 4. izdanje podcasta All In. Današnja tema je autizam. S nama je gospođa Romana Cvjetković, magistra edukacijske rehabilitacije iz Udruge za autizam iz Zagreba. Dobrodošli, Romana. Puno je mitova vezanih za autizam i mnogi budući roditelji su u strahu, ali ne samo roditelji, nego i okolina koja često ne zna zapravo na koji način pristupiti osobi s autizmom. Evo, sljedećih 20 minuta ćemo pokušati olakšati mnogim roditeljima i upoznati javnost i razbiti nekakve mitove o autizmu. Kada govorimo o osobama i djeci s autizmom, svako malo svjedočimo nekom gafu u javnosti koji izazove burne reakcije. Pa evo, prije nego počnemo dalje, ajmo prvo razjasniti što je ispravno kada govorimo o osobama iz spektra, s poremećajem iz spektra autizma. Često možemo čuti autistična djeca, autisti, spektraši. Što je ispravno kada govorimo o osobama s autizmom? Pa ispravno je reći osoba ili dijete s poremećajem iz spektra autizma. Dakle, svi drugi termini poput to što ste rekli, autisti, autistična djeca, to su sve zapravo stari termini koji više ne pripadaju ovoj najnovijoj klasifikaciji i sa 2013. i najnovijom klasifikacijom su zapravo izbačeni iz uporabe. Isto tako i pervazivni poremećaj ili neki drugi, možda čak i pogrdni nazivi, svakako nisu prihvatljivi, pogotovo korištenju u nekim javnim nastupima. Mnogi smatraju da je autizam bolest, pa i često možemo čuti to u razgovoru s ljudima. Što je zapravo autizam? Osobe i djeca koji imaju autizam nisu nužno bolesni. Dakle, autizam nije bolest, autizam je neurorazvojni poremećaj koji se javlja u ranoj dječjoj dobi, a karakterizira ga odstupanje u razvoju komunikacije, nedostatak socijalnih vještina, te sklonost zapravo nekakvim ponavljajućim ponašanjima i suženim interesima. Kod autizma je važno reći dakle, da počinje rano i ti simptomi se mogu javiti na različite načine. Kod djece možemo vidjeti prve simptome već i prije prve godine života, dok kod nekih se događa regresija. Odnosno, tipično se razvijaju do otprilike 18. ili 24. mjeseca života, nakon čega nastupa gubitak prije stečenih vještina. Znači, cjepivo ne mora nužno biti uzrok, jer evo, i tu smo čuli puno mitova o tome da iz straha roditelja zapravo to cjepivo koje djeca primaju u 3. godini da su uzrok nastanka autizma. Da li je to istina i koji je zapravo pravi uzrok nastanka, da li postoji? Pravi uzrok autizmu ne znamo. Stav znanstvene zajednice je da postoje dvije velike skupine čimbenika koji mogu pridonijeti njegovom nastanku, a to su okolišni i genetski čimbenici. Dakle, ako postoji u genetskoj podlozi nekakva promjena, dakle ili nasljedna promjena genetskog materijala ili novo nastala u trudnoći, onda postoje veće šanse da se autizam dogodi. To je na primjer kod fragilnog X-a ili kod Rettovog sindroma slučaj. S druge strane, ti okolišni čimbenici nisu još dovoljno istraženi da bismo mogli upriti prstom i reći nešto, da toga nije bilo, ne bi bilo ni autizma. Tu spada i cjepivo. Dakle, to je mit da cjepivo uzrokuje autizam i istraživanja koja su zapravo navodno pokazala, to su nedavno i opovrgnuta. Tako da tvrdnja da cjepivo uzrokuje autizam jednostavno nije utemeljena. Isto kao što autizam ne uzrokuje loš ili krivi odgoj, što često roditelji se zapravo pitaju, jesu li oni nekim svojim postupcima uzrokovali autizam. Dakle, nipošto ne želim reći da nije važno kako se roditelji odnose prema svojoj djeci, pogotovo kod djece sa poremećajem spektra autizma, ali ono ne može uzrokovati, dakle, autizam. I to mi svjedočim to što ga susrećemo podjednako u svim socioekonomskim skupinama. Da, imamo i mit da, čuli smo često i mit da recimo majke koje nemaju blizak kontakt sa djecom, također da je to jedan od uzroka autizma, što svakako evo... To je nešto što pripada povijesti. To su neke stare teorije koje su danas opovrgnute. Vidimo mnoge brižne roditelje koji imaju djecu sa poremećajem spektra autizma. To je jednostavno, dakle, neki drugi faktori su tu u pitanju, ne odgoj. Često spomenjemo taj izraz iz spektra, poremećaj iz spektra autizma. Što to zapravo znači? Zašto se koristi taj izraz spektar? Taj pojam spektar autizma je zapravo došao isto sa klasifikacijom DSM iz 2013. godine. On je zamijenio svu onu šumu pojmova i kategorizacija poput pervazivni poremećaj, autistični poremećaj, Aspergerov sindrom. Dakle, to je sad sve objedinjeno pod tim krovnim nazivom spektar autizma.
I to je u jednu ruku praktično i puno bolje opisuje zapravo funkcioniranje osobe, što nam je važno kad planiramo nekakvu intervenciju. Dakle, imamo dvije krajnosti tog spektra. Jedna krajnost je nisko funkcionirajuće osobe, a druga krajnost su visoko funkcionirajuće osobe. Dakle, na tom nisko funkcionirajućem dijelu spektra nalaze se osobe koje imaju autizam, koje imaju poremećaj spektra autizma i imaju pridružene intelektualne teškoće, teške ili teže, znači IQ je snižen i ti simptomi autizma su zapravo vrlo izraženi. I zato je potreba za podrškom visoka, potrebna je sveobuhvatna i trajna podrška. S druge strane, visokofunkcionalne osobe imaju potrebu za podrškom, no ona nije u toj mjeri. Tako je, da. I to su osobe koje imaju prosječnu ili nadprosječnu inteligenciju. Ono što je dobro kod spektra, što dozvoljava tu sredinu. Dozvoljava zapravo individualne razlike među kliničkim slikama, što znamo da ne postoje dvije iste kliničke slike autizma. I zapravo olakšava pristup uslugama i olakšava pristup podršci koja je možda potrebna tim osobama. Jer se u nekim starijim klasifikacijama zapravo ako imate jednu vrstu ne možete pristupiti nekim oblicima podrške, što je apsurdno. Koji su znakovi autizma kod male djece, pogotovo dojenčadi? Koji su to nekakvi znakovi koje bi roditelji mogli primijetiti i adekvatno potražiti pomoć? Pa neke simptome možemo prepoznati već od 6. mjeseca života. Dakle, ako kod djeteta izostaje smiješak i obraćanje pažnje zapravo na smiješak drugih, to može biti jedan od najranijih zapravo znakova za povećani rizik od poremećaja spektra autizma. U dobi od 9 mjeseci bi se već očekivalo da dijete izmjenjuje zvukove, izmjenjuje ekspresije lica ili osmijeh sa drugim osobama. Ponovo, ako to izostaje, to može biti razlog zbog kojeg roditelji onda potraže stručnu pomoć. U dobi negdje između 9. i 18. mjeseca života trebala bi se razvijati nešto što zovemo združena pažnja. To je način koordinacije pažnje kad osoba i dijete zajedno gledaju neki predmet ili u treću osobu i svjesni su međusobnog interesa za taj predmet. To uključuje dakle i pokazivanje igračaka, upiranje prstom ili gledanje tamo gdje odrasli zapravo upire prstom ili usmjerava svoj pogled. Ako to izostaje kod djece, to može biti znak za povećani rizik od poremećaja spektra autizma. Dakle, da ako izostaje združena pažnja, to je razlog zašto treba potražiti stručnu pomoć. U dobi od 16. ili 17. mjeseca otprilike očekuje se određeni fond riječi kod djeteta, nekakvih 50 riječi. Ako je taj fond značajno manji ili ako se govor uopće ne razvija, to je jedan veliki znak za uzbunu. Kada roditelji zapravo onda trebaju poduzeti određene korake da vide zašto je to tako. Isto tako, taj fond riječi se dalje sve više i više povećava. Kad se negdje oko 24. mjeseca života očekuje da dijete koristi dvočlane izraze, odnosno da kombinira dvije riječi na smislen način. I tu je jako važno isključiti neka ponavljanja možda koje dijete mehanički izgovara ili o ponašanju u igri. Dakle, sve to su neki najraniji, ajmo reći, simptomi. Uz to postoji i niz simptoma koji kad god da se jave, poput suženih interesa, rigidne igre. Dakle, ako se dijete igra uvijek na isti način, uvijek se igra samo jednim dijelom predmeta, govori samo o jednoj temi. To je sve razlog, to je sve zapravo neka indikacija da postoji povećan rizik od poremećaja spektra autizma. To su sve razlozi da se roditelji obrate stručnjacima. Znači, opet se vraćamo na ranu intervenciju koju smo već spominjali u prijašnjim emisijama. Koliko je ona zapravo bitna, kome se obratite? Evo, kad roditelj prepozna te neke prve simptome, kome se obratiti? Ko je taj prvi stručnjak kod kojeg roditelji trebaju otići? Pa to kod nas jako varira. Dakle, ovisi o tome i ko je prepoznao i na koji način, je li postavljena već dijagnoza ili još i samo sumnja. Dakle, ako još postoji samo sumnja, dobro je prvo napraviti probir. Odnosno proći kroz neke check liste, jednostavne popise simptoma koje možemo pronaći, najpoznatija je M-chart, i onda vidjeti jesu li ta neka odstupanja razlog za zabrinutost. Ako jesu, onda roditelj može kontaktirati ili stručno, recimo često su prvi kontakt stručna služba u vrtićima ili školama, ili se obraćaju recimo udrugama i nekim institucijama. Ono što je problem kod nas, da se između tog probira
i dijagnostike prave, jer kad se jednom postavi dijagnoza lakše je doći do određene usluge. Dosta se čeka zapravo i po nekoliko mjeseci od postavljanja sumnje se čeka zapravo na samu dijagnozu. I onda nakon dijagnoze opet teško doći do rane intervencije. A koja je dob zapravo kada se postavlja dijagnoza? Evo imam nekako dojam da u Hrvatskoj prije 3. godine se ne usude stručnjaci dijagnosticirati autizam. Pa evo koja je neka dob do koje roditelji mogu još eventualno čekati da im se dijagnosticira autizam? Upravo to što ste rekli, rijetko kad se kod nas zapravo prije 3. možda čak i 4. godine postavlja dijagnoza autizma, odnosno poremećaj iz spektra autizma. Prije su to određene druge teškoće kod komunikacije ili pragmatični poremećaj komunikacije. I zapravo onda roditelji tu su od postavljanja te dijagnoze do službene prave dijagnoze poremećaja spektra autizma često prepušteni sami sebi i onda tragaju za uslugama. Ono što je dobro što postoji neki portali, odnosno postoje web stranice koje im to mogu skratiti, odnosno olakšati taj put. I vi se u udruzi isto tako provodite dosta aktivnosti. Udruga za autizam iz Zagreba provodi dosta aktivnosti, pa evo možda reći o tome što roditelji mogu dobiti kod vas, pogotovo u području rane intervencije gdje i vi djelujete dosta. Pa prvo bih htjela spomenuti taj plavi kompas. To je jedna stranica na kojoj zapravo za cijelu Hrvatsku možete dobiti informaciju o tome gdje možete napraviti dijagnostiku instrumentom ADOS-2 koji se smatra zlatnim standardom u postavljanju dijagnoze. Isto tako možete dobiti informaciju gdje možete dobiti uslugu rane intervencije. Jedna od tih ustanova koja to pruža je i Udruga za autizam Zagreb, ispred kojeg sam ja danas ovdje. Ranu intervenciju provodimo u okviru raznih projektnih aktivnosti i obično to izgleda tako da roditelji dolaze sa djecom u udrugu nekakvim tempom 2 puta tjedno po sat vremena i dio toga se provodi u zapravo domu u obitelji. Jer nam je važno taj kontakt i uključivanje roditelja ne samo u izoliranim uvjetima kabineta, već i u obiteljskom domu, jer na taj način djeca bolje. Tako. Kako je pandemija? Evo pitanje koje sam svima postavila do sada, pa evo i vama, jer vjerujem da na svaku terapiju, na svaki susret zapravo radite dosta s obiteljima. Kako je to utjecalo i na koji način ste mogli provoditi vaše aktivnosti? Pa dakle, pandemija definitivno utjecala na provedbu naših aktivnosti, ne samo rane intervencije, nego svih zapravo aktivnosti u udruzi. Teško je održavati recimo predavanja za roditelje koji su super susreti za njih da se osnaže, da dobiju neke osnovne informacije. Kad ne može to kupiti puno ljudi na jednom mjestu, onda nema ni te razmjene, neke koje je možda važna roditeljima u trenutku kad se suočavaju sa dijagnozom. Konkretno što se tiče rane intervencije, zapravo bilo je otežano zbog silnih samoizolacija. Nismo imali taj kontinuitet koji nam je strašno važan u radu sa djecom u toj dobi. I imali smo teškoće što bilo je teže ući u dom obitelji. Dakle, definitivno je pandemija imala negativan utjecaj na mogućnost provođenja naših aktivnosti. Kako ste ih vi riješili? Pa suočavali smo se s njima kako su dolazili. Dakle, jednostavno primijenili smo u nekim slučajevima i virtualne sastanke gdje sam onda davala savjete putem Zooma. Promatrala sam zapravo, observirala roditelje kako rade sa djecom kod kuće i onda uputila bi ih ovako, na drugi način, dakle što treba napraviti. Ajmo se vratiti na ove malo mitove. Često se može čuti da je recimo autizam prisutniji kod dječaka nego kod djevojčica. Da li je to još jedan mit ili je to zaista znanstveno dokazano i evo, vaše mišljenje o tome? Pa to je djelomično istina. Dakle, prema nekim zadnjim američkim podacima, 1 od 34 dječaka bit će dijagnosticiran sa autizmom, dok je to brojka kod djevojčica značajno viša, čak 1 od 144. Sad, prije smo često govorili o toj nekoj brojci 4 dijagnosticirana dječaka na 1 dijagnosticiranu djevojčicu. Nekakav trend je sada da se taj omjer približava više 2:1, dakle 2 dječaka na 1 dijagnosticiranu djevojčicu. Ono što tu treba dodati da je to zaista aktualna tema koja je dosta zaokupila pažnju istraživača u zadnjih nekoliko godina i puno se radi na tome da se provjeri jesu li ti instrumenti koje mi imamo zaista dovoljno osjetljivi da prepoznaju
poremećaj spektra autizma i kod djevojčice i kod dječaka. Jer pokazalo se ipak da postoji određene razlika u simptomatologiji kod dječaka i kod djevojčica, da su djevojčice sklonije maskirati svoje simptome. Više se trude biti kao tipična populacija. Znači, klinička slika zapravo kod djevojčica i dječaka može biti različita. Može biti različita, tako je. Što je s kontaktom očima? Evo, to je jedan od simptoma isto koji većina javnosti smatra kao glavnim uzrokom i glavnim signalom da nešto ne valja, odnosno da dijete ima poremećaj spektra autizma. Pa dakle, kontakt očima je važan. On nama olakšava komunikaciju i drugčije bi bilo da ja sad gledam tamo u zid, sigurno nam ne bi bilo jednako ugodno, ali on nije jedini, dakle, i nije jedini simptom autizma, iako kad ga vidimo trebamo se zabrinuti. Ono što tu treba napraviti je provjeriti ima li nešto drugo u pozadini. Dakle, tu uvijek treba isključiti oštećenja vida. Ono što je još važno kod kontakta očima reći da ne treba ga forsirati. Dakle, puno istraživanja koje su se bazirala na tome, na razgovoru sa visoko funkcionirajućim osobama, na njihovom uvidu, rekli su da kogod je prolazio kroz nekakve treninge kontakta očima, to je njima bilo vrlo neugodno i to je njima bilo, osjećali su se ugroženo. Tako da tu treba biti vrlo nježan i vrlo oprezan i ne forsirati ništa. Evo, za kraj jedno pitanje vezano za terapiju, znači koji su terapijski postupci. Možemo čuti sve prisutnija je ABA terapija kod nas, o čemu se točno radi i koji su nekakvi terapijski postupci u koje se djeca s poremećajem spektra autizma uključuju. ABA je jedan od znanstvenih utemeljenih pristupa ne samo u ranoj intervenciji, nego u svakoj intervenciji za osobe s autizmom. ABA je utemeljena dakle, u behavioralnom pristupu i u behavioralnim principima poučavanja. Behavioralni principi poučavanja se temelje na ukratko i jednostavno rečeno na nagrađivanju onoga što želimo vidjeti. Dakle, uvodimo nova ponašanja, podučavamo ih i onda ih potkrepljujemo, dajemo nagradu za njih. Naravno, ta nagrada se razlikuje ovisno o tome kakvo je dijete, kakva je vještina koju podučavamo. Dakle, to je neki zlatni standard za koji znamo da je učinkovit, tako da to je jedan pristup s kojim se često susrećemo. Moderna rana intervencija često kombinira različite elemente i iz ABE i iz nekih drugih razvojnih pristupa, ovisno opet o individualnim potrebama kako djeteta samog, tako i obitelji, na koji način dijete i roditelji bolje surađuju. I ono što je tu važno, kad se za nešto odlučimo, da se toga i držimo i da budemo dosljedni u tom radu, jer samo dosljedan, dugotrajan rad može dati dugoročne rezultate. I ono što bi tu htjela naglasiti, ako neka metoda ili postupak zvuči predobro da bi bilo istinito, vjerojatno nije istinito. Znači, svjedoci smo tome da se sve više nekakvih metoda javlja. Da. Tako je, novih metoda i tu se roditelji često zalete, uključe se u nešto, na kraju to ne samo da može biti štetno za njihovo dijete, nego i svoje vrijeme i novac zapravo gube na to. Dakle, u najmanju ruku je neučinkovito, a može biti i štetno. Dakle, prije nego što se upustimo u bilo kakvu intervenciju, treba dobro provjeriti sa provjerenim izvorima je li to nešto učinkovito ili ipak možda bolje ne. Evo, super poruka za kraj ovog podcasta. Znači, prije nego što sami donesete odluku, treba se savjetovati sa stručnjakom i potražiti pomoć na vrijeme. Uvijek. Hvala vam što ste bili u još jednom podcastu All In.